U svom pismu Nikki Haley je navela kako podržava napore Antonija Gutereša za postizanje mira u svijetu, ali istakla kako je više godina misija UN-a na Kosovu pružala primjer uspješne misije koja rješava složen konflikt. Uspjeh Kosova obilježen 10-godišnjicom proglašenja nezavisnosti trebalo bi da bude razlog za slavlje i simbol velikog doprinosa koje su UN dale u očuvanju mira i stabilnosti u Europi. Nažalost, misija UN-a na Kosovu se nije promijenila uprkos postignutom progresu i nekoliko puta ponovljenim izjavama stalnih članica Vijeća sigurnosti o tome da je UNMIK odavno ispunio mandat. Za zvanični Beograd američka inicijativa je neprihvatljiva. Srbija će se, kako je najavljeno, konsultirati sa Rusijom i Kinom, koje su stalne članice Vijeća sigurnosti UN-a, ali i ostalim prijateljima i partnerima u svjetskoj organizaciji. Ništa na Kosovu i Metohiji nije rešeno, pa da bismo mogli da govorimo o povlačenju UNMIK-a. Niti je rešeno pitanje statusa, niti su normalizovani odnosi Beograda i Prištine, niti su ispunjeni neki od glavnih zadataka koje je rezolucija 1244 postavila. Stav Srbije je da je inicijativa opasnija time što dolazi u trenutku pokušaja formiranja vojske Kosova. Kosovski parlament bi u četvrtak trebao razmatrati paket zakona koji se odnose na transformaciju kosovskih bezbjedonosnih snaga u vojsku. Srbijanski predsjednik je povodom američke inicijative zaprijetio da bi to moglo utjecati na stabilnost cijele regije. Ja ih samo molim da kada takve odluke donose koje su možda u skladu sa američkim interesima, da razmišljaju o interesima stabilnosti i mira na Zapadnom Balkanu. Samo ih to molim. Zato što bi odlazak UNMIK-a, kao i formiranje kosovske vojske, dovelo Srbiji užasno tešku poziciju. Užasno tešku poziciju u kojoj mi više nemamo ni izbora, ni pravo da bilo šta biramo ili pravo da bilo šta drugo učinimo, sem da štitimo svoju zemlju i svoj narod. Političke strasti u Srbiji ranije je uzburkao američki ambasador u toj zemlji Kyle Scott, koji je rekao kako je Kosovo suverena, a ne takozvana država. Povodom oštrih reakcija srbijanskih zvaničnika na njegovu izjavu, Scott je na Twitteru napisao kako je svjestan da je Kosovo osjetljiva tema, ali da politika Sjedinjenih Američkih Država u vezi sa Kosovom nije novost.